visoku poslovnu školu sam upisao na sugestiju svog prijatelja koji je godinu dana ranije upisao istoimeni fakultet. Danas je i on također poduzetnik kao i ja. Visoka poslovna škola dala nam je određena znanja i vještine koje možemo primijeniti kako u poslovnom, tako u privatnom životu. I visoku poslovnu školu bi svakako preporučio svim mladim ljudima, a pogotovo ljudima koji su zaposleni i koji već rade, a da sebe mogu naprijediti kao osobu, a pogotovo kao nekog stručnjaka za određeni dio, odnosno marketing ili komunikacije.